Prije svega ja vjerujem u našu reprezentaciju, naše igrače. Isključivo njih dvojicu koji su, mislim, na Čeku i Pjanića. Izuzetno dobri igrači, iskusni, imaju kvalitet, to su pokazali i dokazali do sada. Donesemo odluke koje su nam potrebne za ove dvije utakmice, za ovu prvu utakmicu pogotovo. Vjerujem da i oni razmišljaju u tom pravcu, isto kao i mi. Pokušavam da napravimo jednu atmosferu koja će biti pred dvije utakmice potrebna. Imamo malo vremena. Isto imaju i protivnici naši. Nemamo čega da se plašimo. Koncentracija i motiv su te stvari koje igraju ulogu dosta jako. Želje velike koja treba da bude prisutna i velika borbenost, odgovornost na ovoj utakmici. Kad gataš pa kažeš treća sreća, nema bez nje ništa. Sreća je uvijek potrebna na svakoj utakmici. Ja hoću da idem na kvalitet svojih igrača, svoje reprezentacije i ono što me impresionira uvijek je bila ta podrška navijača koja nam izuzetno pomogla do sada u svim tim utakmicama. Naša velika podrška da to igrači uvijek osjete, skupa sa njima možemo očekivati ono što želimo svi.